I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Nakon razočaravajućeg 10. mjeseca, slabost tržišta digitalne imovine nastavlja se i u studenom. Kriptovalute su u ponedjeljak završile u dubokom crvenilu, a korekcija se nastavila i utorak, gurnuvši Bitcoin ispod $104.000. Prema svemu sudeći, čeka nas još jedan neizvjestan tjedan. A mi danas, između ostaloga, donosimo Bitcoin pod pritiskom, ETF-ovi u minusu četvrti dan zaredom, a potražnja tone ispod razine rudarenja. Dugoročni vlasnici i kitovi prodaju BTC, ali analitičari sentimenta tvrde, najgore je možda iza nas. Strah preuzeo tržište, indeks straha i pohlepe na najnižim razinama u 7 mjeseci. Altovi prate Bitcoin, iznimka Privacy Coini i ICP. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Cryptoverse.hr. I tako se nastavlja korekcija kripto tržišta koja je u posljednjih 24 sata izbrisala oko 1,4 milijarde dolara pozicija s polugom usred upornih odljeva ETF-ova, rasprodaje dugoročnih vlasnika i kitova te negativnog sentimenta investitora. Odljevi američkih spot Bitcoin ETF-ova sada traju 4 dana, pri čemu je jučer minus iznosio $186,5 milijuna. Ukupno je u ta 4 dana prodan više od 1,3 milijarde dolara vrijedan BTC. Ono što je dodatno zabrinjavajuće jest što je jučer, prema riječima čelnika Caprioli Investmentsa, Charlesa Edwardsa, kombinirana potražnja datova i ETF-ova pala ispod dnevne količine novo izrudarenih BTC-ova, što je posljednji puta viđeno u 3. mjesecu. A upravo su ova dva segmenta ključni faktor potražnje za vodećim kriptom u ovom ciklusu i samim time je teško očekivati oporavak ukoliko se ne vrati kupovni zamah datova i ETF-ova. A dok ETF-ovi bilježe minuse, ključni dat, dakle ključna trezorska Bitcoin kompanija Strategy Mikea Saylora, nastavlja sa svojom tjednom kupnjom, ali to su količine zanemarive u usporedbi sa onima koje su se akumulirale do prije koji mjesec. Da podsjetim, u prošlom mjesecu kompanija kupila ukupno 778 komada vodeće kripta, što je pad od 78% u odnosu na 3526 stečenih mjesec ranije i gotovo neusporedivo s preko 31.000 bitcoina koliko je Strategy s tržišta skinuo u primjerice 7. mjesecu. Ovaj je ponedjeljak Strategy objavio akviziciju novih 397 BTC-ova, čime se ukupna imovina penje na 641.205 komada. Saylor i ekipa očito imaju problema s financiranjem, pa je Strategy u najnovijem pokušaju da prikupi kapital za kupnju novih BTC-ova podnio zahtjev za ponudu dionica denominiranih u eurima. No unatoč svemu, Saylor ostaje čvrst pri svojem uvjerenju da će Bitcoin samo gore, pa je tako predvidio da bi cijena vodećeg kripta do kraja godine mogla porasti na $150.000, a dugoročno i znatno više. Konkretno, šef Strategija vidi BTC na $21 milijun unutar raspona od 21 godine. Valjda jer je Bitcoin limitiran na 21 milijun komada, pa prognoza mora sadržavati tu simboličnu brojku. I dok Saylor promovira svoju numeričku tarot analizu, sentiment na tržištu je poražavajući. Kripto indeks straha i pohlepe pao je na 21 bod, što signalizira duboki oprez u pogledu raspoloženja investitora. Radi se o najnižem očitanju u gotovo 7 mjeseci, a slične metrike dolaze iz decentraliziranog tržišta predviđanja Polymarketa, gdje gotovo 75% kladioničara sada vidi da će Bitcoin zaroniti ispod $100.000 do kraja godine. A kao sve veći problem u pogledu neizvjesnosti nameće se i shutdown američke vlade, koji će, ako se ne zaustavi ovaj tjedan, postati najduži u povijesti SAD-a.
Jednostavno, investitori, baš kao i institucije poput federalnih rezervi, nemaju pristup ključnim podacima putem kojih bi mogli evaluirati stanje u američkoj ekonomiji i sukladno tome donositi tržišne odluke. Primjerice, ovaj bi tjedan da savezne agencije nisu u blokadi, bio objavljen cijeli niz podataka o tržištu rada, slabost kojeg se smatra glavnim razlogom zašto je Fed uopće išao u smanjenje kamatnih stopa kako u devetom, tako i u prošlom mjesecu. A snažan pritisak na cijenu Bitcoina dolazi od starih, takozvanih OG ulagača koji su se odlučili naplatiti godine strpljenja. Prema analitičkoj platformi Look on Chain, rani investitor u BTC poslao je otprilike 13.000 komada na Kraken, Binance, Coinbase i Hyperliquid od 1.10. Slično tome, još jedan OG, Owen Gunden, prebacio je 3265 BTC-ova na Kraken od 21. prošlog mjeseca. I dok ovi transferi ne moraju nužno podrazumijevati prodaju, podaci CryptoQuanta pokazuju da su dugoročni vlasnici prodali 405.000 bitcoina od otprilike 2.10. do 2.11. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Ono što je bitno napomenuti jest da plemenite metale, kada ih kupite, doista fizički posjedujete, a certificirane poluge, nabavljene putem pouzdanih partnera, pohranjene su u trezoru u Švicarskoj i možete ih zamijeniti za bilo koju drugu klasu imovine u svakom trenu, 24 sata, 7 dana tjedno, što je bitno radi pravovremenog reagiranja na kretanje na tržištu. A s obzirom na popularnost plemenitih metala, koji iz tjedna u tjedan obaraju cjenovne rekorde, Bitpanda je odlučila pokrenuti nagradnu igru koja će biti aktivna do 9. sljedećeg mjeseca. Konkretno, svaki verificirani korisnik burze dobit će jedan besplatni pokušaj, a svaka kupnja plemenitih metala u vrijednosti većoj od 45 eura donosi dodatni pokušaj. 10 pobjednika podijelit će 45.000 eura u zlatu. Nije loše. Za sudjelovanje u nagradnoj igri koristite link koji se nalazi u opisu ovog videa. Spomenimo još i da burza za napredne trgovce nudi Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta je uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je također bitno napomenuti jest da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost. Sve u svemu, radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? No, unatoč toj rasprodaji i transferima kitova, najgore bi moglo biti i za nas. Prema platformi za analitiku blockchaina Sentiment, koja je primijetila da na kriptoburzama trenutno ima oko 209.000 manje bitcoina u usporedbi s prije 6 mjeseci. Jer to implicira da investitori povlače BTC u hladne novčanike, odnosno da nisu spremni prodavati. Također, CryptoKit, koji je na Hyperliquidu zaradio $200 milijuna shortajući BTC neposredno uoči eskalacije trgovinskog rata između SAD-a i Kine prošlog mjeseca, sada se kladi s $55 milijuna da će Bitcoin i Ether ponovno porasti. Kako to navode analitičari Arkama, Kit je osim tog spomenutog uspješnog predviđanja od tada također uspješno zatvorio još 2 short pozicije, pa se pitaju hoće li pogoditi i 4. put. Inače, taj je Kit na tržištu već najmanje 7 godina, kupivši Bitcoin u vrijednosti od $850 milijuna tijekom beara 2018. nakon čega je hodlo sve dok mu vrijednost nije dosegla $10 milijardi. A dok Bitcoin tone, u pravilu još dublje zaroni i ostatak kriptovaluta. Iznimka nije ni ova najnovija korekcija i u top 100 gotovo da nema onih u pozitivi.
Što se najvećih tiče, bikovi se bore održati Ether iznad $3.500, no bit će to teška bitka s obzirom na ukupan sentiment na tržištu. I Ethereumovi ETF-ovi ušli su u 4-dnevni niz odljeva, no s druge strane, taj prodajni pritisak pokušava apsorbirati Bitmain Toma Leea, koji je kao i onako najveća Etherova trezorska kompanija, posjede ovaj tjedan podebljao za novih 82.353 komada, proširujući svoje ukupne udjele na 3,4 milijuna Ethera, naglašavajući tako predanost cilju stjecanja 5% ukupne ponude u optjecaju. Trenutno Bitmain drži 2,8%. XRP u dnevnom padu 6,3% s cijenom od $2,26, a BNB je zaronio više od 7% na svega $947. Solana Sol pak bilježi najveći dnevni minus u top 10 od čak 8,2% i cijenu od $161, što je zapravo iznenađujuće s obzirom na odličan start američkih spot Solana ETF-ova. Osim dobrog debija prošli tjedan, oni su za razliku od Bitcoinovih i Ethereumovih nastavili i ovaj tjedan s priljevima, ukupno teškim više od $70 milijuna, što je zapravo fantastičan rezultat u kontekstu trenutnog stanja na tržištu. Tron of TRX je na 28 centi s dnevnim padom od 3,9%, a top 10 ljestvicu zatvara Doge uz minus od 6,6% i cijenu od 16 centi. Ako pogledamo top 100 ljestvicu, ipak ima nekoliko dobitnika, a to su Dash, koji je rastao više od 50%, ICP i Zcash. Očito interes za kriptovalute usmjerene na privatnost ne kopni, a sada je na red došao Dash. A najveći dnevni gubitnici u top 100 su pak Aptos, BitTensor, WorldCoin, Story i Kaspa. I bilo bi to sve za danas. Sa atomima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše nijako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!